Spomen krst na Zlatištu biće izgrađen u znak sjećanja na 6600 poginulih Srba na Sarajevskom području, odlučuje Savez logoraša Republike Srpske. Ujedno, ovo obilježje spomen krsta, kasnije spomen crkva i soba, biće sjećanje i na 157.000 protjeranih sarajevskih Srba. Pa vidite, prije svega mi nismo išli da gradimo to u Sarajevu, to je na teritoriji Republike Srpske i ne znam zašto, mi smo jedan od tri konstitutivna naroda, znači ne želimo da bilo koga vrijeđamo. Mi to dižemo kao spomen obilježje, a kasnije će se tu vjerovatno praviti i crkva, i spomen park, i tako dalje. Na današnjoj sjednici promovisana je monografija pod nazivom Godine svjedočenja, na čijoj su građi radili 10 godina članovi udruženja logoraša regije Trebinje. I unutra ima znači, brojnih dokumenata koji su već bili u Hagu, u Norveškoj, u Švedskoj i tako dalje, u svim sudovima na koje smo išli da svjedočimo. Tačan datum početka gradnje spomen krsta još nije poznat. To bi trebalo biti precizirano na narednom sastanku koji će uskoro biti održan u Istočnom Sarajevu.